U pozadini ratnih operacija krile su se mnoge ljudske tragedije. Najveća se dogodila u Širokom Brijegu, koji je desetljećima bio poznat kao Gospino svetište. Znamenita Franjevačka crkva i samostan s gimnazijom i konviktom djelovali su kao hrvatsko vjersko i obrazovno središte, u kojem se nalazilo golemo povijesno i kulturno blago. Upravo je tu počinjen neviđen zločin. Poslije završetka borbi za Široki Brijeg, partizani su ušli u samostan i hicima u potiljak, ni krive ni dužne, poubijali 12 Franjevaca, sve koje su našli u habitu, od đaka klerika do najstarijeg 80-godišnjeg Fra Marka Barbarića. Tijela ubijenih spalili su u ratnom skloništu, a potom sklonište zatrpali. Žrtve su lažno optužene da su pucale na partizane. Još 9 Franjevaca odvedeno je put Splita i pogubljeno na dosad nepoznatom mjestu. U ratnim danima i poraću ukupno je ubijeno 69 fratara Hercegovačke Franjevačke provincije. Širokobriješko svetište je obeščašćeno i potpuno devastirano. Komunistička je vlast i poslije rata provodila neviđeni kulturocid. Uništene su stare matične knjige, knjižnica sa 100.000 knjiga i mnoge vrijedne povijesne i školske zbirke. Franjevačka je imovina nacionalizirana i oduzeta. Zabranjen je rad gimnaziji, sjemeništu i konviktu za vanjske đake. Širokom je Brijegu 1953. oduzeto čak i ime, da bi se do kraja uništilo sve hrvatsko na tom području Hercegovine. Danas su franjevačka zdanja obnovljena i opet obavljaju svoju vjersku i obrazovnu funkciju.